Pozdrav svima. Danas govorimo o infinitivu. Infinitiv definiramo kao neodređeni glagolski oblik, jer on nema glagolsku osobu, što znači da ga ne možemo vezati uz prvo, drugo ili treće lice, uz zamjenice ja, ti, on, ona, ono. Nema vrijeme, što znači da ne iskazuje radnju koja se dogodila u prošlosti, radnju koja se događa trenutno, niti radnju koja će se tek dogoditi u budućnosti. Te nema broj, što znači da nije u jednini ni u množini. Kao primjere sam izdvojila dva glagola. To su glagoli doći i crtati. Oni su ovdje u infinitivu. Glagole sam podijelila na osnovu i nastavak. Tako je osnova glagola doći do, a nastavak je či. Dok je osnova glagola crtati crta, a nastavak je ti. Iz ovih dvaju glagola možemo zaključiti da su nastavci za infinitiv či i ti. Ponovit ćemo. Dakle, infinitiv je neodređeni glagolski oblik koji nema glagolsku osobu, vrijeme i broj, a završava na či ili na ti.